Afera iz sportske klaonice uznemirila je cijelu Europu. Iako Tom Mason nije došao do Hrvatske, izvješće Centra za sigurnost hrane naglasilo je kako se na tržištu ipak nalazi hrana koja može prouzročiti oboljenja ljudi. Recite mi, vjerujete li vi zapravo u ispravnost, odnosno u zdravstvenu ispravnost hrane koju kupujete? Ne baš uvijek, jer ima miris. Zna imati jak miris, intenzivan, što ne upućuje na dobro. A recite mi, birate li radije trgovačke centre za kupovinu, odnosno strane lance, ili idete kod lokalnih mesara? Kod lokalnih mesara ili u naše trgovine, Konzum, Tom i tako. Strane lance izbjegavam. Vjerujem. Recite mi, birate li radije trgovačke lance za kupovinu mesa, jaja, sireva i tako dalje, ili ipak vjerujete lokalnim proizvođačima? Meso lokalnima ipak, a sir i ovo drugo lance, da. Obično kod ovih naših mesara kupuje. A recite mi, inače, vjerujete li zapravo u zdravstvenu ispravnost hrane? Pa da, vjerujem. Iako su dokazane neke... Pa dobro, vjerujem, ove naše ministarstvo, što oni to u stvari provjeravaju, tako da, da vjerujem. Ma ni slučajno, toga nema. To nema kontrole, to ide sve stihijski od adaže do prodaje. Znači to će biti tek za 10-15 godina u nas uređeno. A recite mi, evo, gdje vi konkretno kupujete meso? Kupujete li u lokalnih mesara ili odlazite u trgovačke centre koji su uglavnom strani lanci? Malo ko lokalni, a ostalo sve na licu mjesta kod čovjeka koji to ima. A kako ću to vjerovati? Ja se inače držim pijace i poznatih mesara, ali bome više ništa, baš sam čitala u Poljskoj kako u noćnoj smjeni ubijaju ove polukrepane krave i prodaju, Bože sačuva. Ne vjerujem. Zato kad neko kaže ja jedem dobru hranu, ovo, mislim se, a šta je sa zrakom i vodom i sve skupa? Je. Ali eto, nećemo se plašiti, valjda stičemo i neki imunitet zajedno s time, pa se nadam da ćemo preživiti kao sorta.